Pregovarački proces Srbije za ulazak u Europsku uniju nastavljen je otvaranjem poglavlja 23 pravosuđe i temeljna prava nakon što je službeni Zagreb dao suglasnost da se pregovori odblokiraju. Povodom nastavka pregovora Srbije oglasili su se predstavnici hrvatskih stradalničkih udruga iz Domovinskog rata. Iako načelno nemaju ništa protiv odblokiranih pregovora, smatraju da se pregovori oko poglavlja pravosuđe ne smiju zatvoriti dokle god Srbija ne ispuni zahtjeve hrvatske strane, a to su otkrivanje sudbine 1000 nestalih branitelja i civila te isplata ratne odštete za materijalne gubitke kao i odštete zatočenicima srpskih koncentracijskih logora. Svoje zahtjeve će ovih dana iznijeti Ministarstvo pravosuđa. Na sastanku u Osijeku pokretači ove inicijative, čelnici Hrvatskog društva logoraša, srpskih koncentracijskih logora i udruga obitelji nestalih i nasilno odvedenih pozvali su branitelje i ratne stradalnike da se pridruže. Kako se radi o 500.000 ljudi, smatraju da zajedničkim nastupom predstavljaju dio društva kojeg buduća hrvatska vlada neće moći ignorirati. U Vukovaru se nastavlja projekt povećanja energetske učinkovitosti, a trenutno su u tijeku radovi na stambenim objektima u Borovu naselju, ulici Vileve Lebita 166 do 166A. Već ranije je na ovim zgradama saniran krov, sad se radi izolacija lođa i vanjskih ovojnica sa kamenom vunom debljine 16 cm, što bi u konačnici trebalo dovesti do smanjenja utroška toplinske energije za 30%. Inače, Vukovar je jedan od rijetkih gradova u Hrvatskoj u kojem ove projekte Gradska uprava i Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost sufinanciraju sa čak 90% iznosa, pa sami stanari moraju izdvojiti tek 10% troškova i to putem povećanih uplata u sredstva pričuve. Ne čudi stoga činjenica da je već za sljedeću godinu spremna projektna dokumentacija za još 17 zgrada, a samo se čeka objava natječaja od strane Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. U emigracijskom valu koji je zahvatio Hrvatsku, mnogi su radno sposobni žitelji svoju sreću odlučili potražiti u zemljama zapadne Europe, pa su društvene mreže postale najjeftiniji oblik komunikacije s obitelji, najčešće roditeljima koji ostaju u Hrvatskoj. Ne čudi stoga ogroman interes za tečaj informatike za treću dob, koji već neko vrijeme provodi gradska i sveučilišna knjižnica Osijek. Ovaj posljednji, koji je trajao mjesec i pol dana, uspješno je završilo 16 polaznika, a svima njima prigodne diplome uručio osječki gradonačelnik Ivan Vrkić uz poruku kako kreativna starost čovjeka najlakše vraća u mladost. Musical Matilda Hrvatskog narodnog kazališta u Šibeniku posljednji program kojeg su Osječani mogli pogledati u sklopu Osječkog ljeta kulture 2016. Oljk je pred sam početak predstave zatvorio zamjenik gradonačelnika Denis Ambruš, zahvalivši svima koji su sudjelovali u organizaciji i provedbi, ali i svima koji su došli pogledati programe Oljka. Posebno je istaknuo programe iz vlastite produkcije, kao što je predstava dječjeg kazališta Branka Mihaljevića Ja Magarac, ali i premijere poput izložbe Antuna Motike i Zlatka Boureka, te dva performansa udruge Pop-up. Iako je Osijeku izmakla titula Europske prijestolnice kulture, ovakve manifestacije pokazuju i dokazuju da smo spremni organizirati velike kulturne događaje, te da je Osijek bio prijestolnicom kulture protekla dva tjedna. Sutra nas očekuje promjenjivo vrijeme, mjestimice uz kišu, lokalne pljuskove i grmljavinu te svježije. U kopnenoj će Hrvatskoj povremeno biti umjerenog sjeverca i sjeverozapadnjaka. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati između 13 i 17, a najviše dnevne temperature na kopnu će biti osjetno niže nego prethodnih dana, a očekuje se većinom između 20 i 25 Celzijevih stupnjeva.